Mladen Novosel, predsjednik Saveza samostalnih sindikata Hrvatske. Dobro, i zašto ste danas ovdje? Evo, danas smo ovdje ispred gradske uprave grada Biograd na moru. Iz prostog razloga što je grad osnivač dječjeg vrtića Ivana Brlić-Mažuranić, u kojem je danas počeo štrajk. I razlog zašto moramo danas ovdje se obratiti javnosti je potpuno negiranje prava na štrajk, kako s jedne strane ravnateljice dječjeg vrtića, tako istovremeno i gradonačelnika gospodina Ivana Kneza, koji, evo, imamo sve indicije da upravo od njega idu svi naputci prema upravnom vijeću, odnosno prema ravnateljici, da se radnicima negira zakonom o radu, svim međunarodnim konvencijama pravo na štrajk. Zašto su radnice krenule u štrajk i koji su razlozi štrajka, više će reći moja kolegica Božica Žilić, koja je predsjednica Sindikata obrazovanja, medija i kulture, dakle sindikata kao udružen u Savez samostalnih sindikata Hrvatske, da do kraja 2025. godine sve zemlje Europske unije moraju donijeti akcijski plan kako bi Hrvatska bila pokrivena sa 80%, dakle kako bi hrvatski radnici bili pokriveni sa 80% kolektivnih ugovora. Ako danas, u 2024. godini, postoji jedan lokalni političar kojega to apsolutno ne zanima, kojega ne zanima stranačka politika njegove stranke, koja apsolutno zagovara socijalni dijalog, koja zagovara kolektivno pregovaranje na razini gospodarsko-socijalnog vijeća, nacionalnog gospodarsko-socijalnog vijeća, postoje niz, ajmo tako reći, svih naših odluka koje idu u pravcu da se na bilo kojoj razini potiče kolektivno pregovaranje. Obrati pozornost što rade njegovi stranački kolege na terenu i neka jednostavno, ako ništa drugo, barem drugarsku riječ pošalje kolegi i da mu kaže: gospodine Knez, pa vi doista morate poštivati hrvatske zakone i morate radnicima omogućiti štrajk, morate kolektivno pregovarati i ja vjerujem u dobroj vjeri na zadovoljstvo kako radnica, tako i grada Biograda, tako i uprave, naći vrlo brzo rješenje. Ovaj štrajk je danas počeo, može vrlo brzo završiti, ali ne ovisi o nama, ovisi o prije svega gradonačelniku grada Biograda. Hvala. Voljela bih danas da mogu krenuti sa nekim ljepšim komentarom, ali vjerujte mi, kao čovjek iz struke, kao predsjednica sindikata, nikada do sada nisam svjedočila ovom neviđenom pritisku na ove hrabre radnice u dječjim vrtićima koje su se odlučile na štrajk. Nikada nisam bila u situaciji da meni se kao predsjednici sindikata priječi ulazak u vrtić, da se dovodi u pitanje smijem li ući ja sama ili sa suradnicama, da se poziva na zaštitarsku službu, da ja moram pod strahom za svoj život i strah za radnice zvati policiju u ovome gradu. Ovo je direktno narušavanje digniteta profesije. Ovo je sramota za raniji predškolski odgoj i obrazovanje. Ovo do sad, bez obzira što imamo štrajk u Vrsaru, u Slunju, nikada se nije dogodilo da se rade ovakve situacije. Ovom sindikatu još u 23. godini zapriječen je put kolektivnog pregovaranja ili ugovaranje prava i obaveza radnika kroz kolektivni ugovor. Zato su danas krenule u štrajk, a ne zato što traže previše. Krši državno-pedagoški standard na svim razinama, da je zbog toga pozvana i prosvjetna inspekcija. Sramite se. Gospođi VD ravnateljici je vjerovatno obećano radno mjesto u novom mandatu, to jest funkcija u novom mandatu, jer neprestano ne prestaje vršiti pritisak na radnice u štrajku. One su izložene neviđenim rafalima prijetnji na dnevnoj razini. Svima onima koji nam daju podršku, hvala. Radnice ovdje, koji su i štrajkački odbor, znaju koliku podršku imaju svih radnika u dječjim vrtićima dilje Hrvatske. Ostaćemo uporne, jer ovaj sindikat neće dozvoliti da se narušavaju niti prava struke, niti prava radnika. Branit ćemo svoje pravo do zadnjeg daha. Htjela bih poručiti gospodinu Knezu da Biograd na moru nije kneževina i da se ovdje ne provode neki zakoni koje on donosi, da treba provoditi zakone Republike Hrvatske. Tim više što pripada vladajućoj stranci, trenutno ovdje je umrla demokracija kada su u pitanju radnička prava, ali nadamo se obnovi demokracije.